Bok, kako si? U današnjem videu želim ti pokazati jedan uzrok boli u stražnjici, boli u nozi, koji se često miješa sa išijasom i problemima s kukom. Želim ti pokazati kako testirati je li to uzrok boli koju osjećaš i kako ublažiti taj problem. Ako me ne poznaješ, drago mi je, ja sam dr. Aleksandre Mota, fizioterapeut sam, osteopat i jako mi je drago što si ovdje. Pogledaj ovo pitanje. Lucija je komentirala: imam jaku bol u ishijadičnom živcu i kralježnici. Osjećam kao da imam puno plinova u mišićima. Što da radim? Pomozi mi, molim te. Hvala. Već sam snimio nekoliko videa u kojima govorim o problemima sa ishijadičnim živcem, o problemima s kukovima, a stvar je u tome da mnogi ljudi rade vježbe, idu na tretmane, piju lijekove i čini se kao da te boli nikada ne prolaze. Ili prođu, ali se opet vrate. Dakle, stalno se vraćaju. A stvar je u tome da je često problem u mišiću koji se zove kvadratni lumbalni mišić. Napravio sam ovu brzu skicu ovdje, hajdemo to razumjeti. Zamislite da gledate nekoga s leđa. Ovdje imamo zdjelicu, karlicu, sakrum, kraj kralježnice, ovdje su kralježci lumbalne kralježnice i ovdje je posljednji kralježak torakalne kralježnice i posljednja rebra. A taj mišić, kvadratni lumbalni mišić, nalazi se točno ovdje, sa strane lumbalne kralježnice, povezujući rebra i zdjelicu. I svaki put kad postoji neravnoteža u našem tijelu, neki mišići počinju skupljati napetost. Oni postaju sve ukočeniji, bolniji i počinje se pojavljivati nešto što se zove prenesena bol, što je bol koja se javlja u drugim dijelovima tijela zbog tog mišića. I ovdje vidite kartu prenesene boli. Bol koja može biti uzrokovana ovim mišićem, nakupljanjem napetosti u kvadratnom lumbalnom mišiću. Obratite pažnju da je ta bol ona koja izlazi iz kralježnice, spušta se prema stražnjici i koju mnogi stručnjaci i mnogi ljudi odmah nazivaju problemom sa ishijadičnim živcem. I ako još uvijek imate sumnje, sjetite se da sam snimio video u kojem pokazujem kako testirati ishijadični živac. Ovdje ostavljam poveznicu u kartici da pogledate taj video nakon ovog. A na ovoj drugoj karti, također o prenesenoj boli iz istog mišića, prikazuje se ona bol sa strane kuka koja se ponekad spušta prema bedru i koja se često zamijeni s problemom kuka, kao što su tendinitis srednjeg gluteusa, burzitis kuka ili trohanterični burzitis. Dakle, ako osjećaš bol u tim područjima i čini ti se da ništa ne pomaže ili da ništa ne pomaže dugoročno, dopusti mi da ti pokažem kako testirati je li kvadratni slabinski mišić uzrok tih bolova i kako to možeš poboljšati. Način da testiraš taj mišić je da provjeriš može li se istegnuti, rastegnuti. Kad se u mišiću nakuplja napetost, on ti ne dopušta da napraviš pokrete. Na kraju te ograničava, bilo zbog boli, bilo zbog same napetosti. Čini se kao da nešto koči pokret. Dopusti mi da brzo nacrtam ovdje na sebi, da shvatiš koji su to pokreti i kako će izgledati ovaj test. Sat vremena kasnije. Ljudi, nemate pojma koliko je teško. Crtati po vlastitim leđima, ali pogledajte kako je ispalo. Možemo steći neku ideju. Idemo dalje. Kvadratni slabinski mišić je prisutan s obje strane, s desne i s lijeve strane. Ovdje sam nacrtao samo desnu stranu. Dakle, zamislimo da je bol koju osjećam s desne strane. Ili ona bol koja ide prema stražnjici. Ili ona bol koja ide prema kuku. Za testiranje tog mišića imamo dva načina. Prvi je jednostavan. Stavite ruke na bokove i ovdje blizu kralježnice tražite osjetljive točke boli. Ako pronađete točku koja je jako osjetljiva, kao da je ozlijeđena, ili pak okidačku točku, odnosno kad pritisnete ona izaziva bol. Boli u stražnjici, boli u kuku. To je već znak da bol koju osjećate uzrokovana je kvadratnim slabinskim mišićem. Drugi način za napraviti ovaj test je pokušati istegnuti taj mišić. Zato ćete stati uspravno, držite ruke ovdje sa strane noge i nagnut ćete se udesno i uljevo da vidite koliko možete spustiti ruke. Dakle, staćete uspravno, držite ruke ovdje uz tijelo i vidite dokle možete dosegnuti. Spuštate se kao da pokušavate dotaknuti bočnu stranu koljena. Nagnite se udesno, nagnite se uljevo. Sjećaš se da je bol s desne strane. Dakle, ako kvadratni slabinski mišić nakuplja napetost s desne strane, kad se nagnem na drugu stranu, kad se nagnem uljevo, osjetit ću kao da nešto ovdje u leđima koči pokret, kao da vuče. Ili ću osjetiti bol kad se nagnem uljevo,
kao da se isteže nešto što je ozlijeđeno. Ponavljam, ako je bol s desne strane, testirate tako da idete uljevo. Spuštate lijevu ruku kao da ćete dotaknuti bočnu stranu koljena. Ako možete puno manje spustiti na lijevu stranu, ili ako, kad se spuštate, osjetite zatezanje straga na leđima ili osjetite bol. Da, to je znak da kvadratni slabinski mišić uzrokuje taj problem. I već sam rekao da ovaj pokret naginjanja na jednu i drugu stranu ima veze sa sakrumom. Ovdje na kartici ostavljam još jedan video u kojem pokazujem kako poboljšati sakrum i sakroiliačni zglob. Prvi način da poboljšate taj problem je da pronađete točno onu najosjetljiviju točku. Kad pronađete tu najosjetljiviju točku, zadržat ćete lagani pritisak. Želim da izazove laganu bol ili po mogućnosti čak bez boli. U redu? Ako osjećate jaku bol, pritiskate previše. Olabavite taj prst, olabavite taj pritisak, napravite laganiji pritisak. Kada osjetite podnošljivu laganu bol ili po mogućnosti bez boli, zadržat ćete taj pritisak i još ćete nagnuti prema istoj strani. Zadržite taj pritisak ovdje 90 sekundi. Kad se vratite, vidjet ćete da je točka mekša, manje napeta i da je bol znatno smanjena. Ovu vježbu možete ponoviti do 3 puta. Ako je bol popustila, pritisnite jače, bol se vratila, nagnite se, pričekajte 90 sekundi i vratite se. I možete ponoviti i 3. put. Još dublje pritisnite, nagnite se, pričekajte da bol popusti. Pričekajte 90 sekundi i vratite se. Još uvijek sam iznenađen ovim crtežom. Bilo je jako teško, zato ljudi, cijenite to. Pretplatite se na kanal, uključite zvonce i označite sve obavijesti, jer nije lako. U drugoj vježbi masirat ćete ove mišiće. Masirajte obje strane koristeći članke šake. Kad zatvorite šaku, napravite stisnutu pesnicu. Vidite da ostaju ti vrhovi kostiju i oni su odlični za masažu leđa. Zatim ćete staviti članke šake sa svake strane. Možete masirati odozgo prema dolje i možete masirati kružnim pokretima. Radite ovu masažu 30 sekundi ili čak minutu, ako vam masaža pruža ugodan osjećaj i opuštanje. I jedan dodatni savjet. Vidi što ti više odgovara. Hoćeš li ovu masažu raditi stojeći, sjedeći ili ležeći na trbuhu? Svaka osoba je drugačija, zato isprobaj i vidi što ti najviše odgovara. I kod mnogih ljudi taj mišić je toliko bolan da ne mogu napraviti ni prvu ni drugu vježbu. Dakle, u tim slučajevima radit ćeš ovu 3. vježbu. A 3. vježbu ćeš raditi ležeći. Ali pazi. Prvo sjedneš na krevet ili na neko mjesto koje ti je udobno za leći i ustati. I zamisli sljedeće. Ako je bol koju osjećaš na desnoj strani, leći ćeš tako da je strana s bolom okrenuta prema stropu. Odnosno, ako osjećam bol na desnoj strani, leći ću na lijevu stranu. I ovdje ćeš napraviti sljedeće. Ležiš na boku, prekrižiš i isprepleteš prste na ovaj način. Staviš ovdje na desnu stranu prsa i pustiš da težina ruke okrene tvoje tijelo. Kao da želiš vratiti prsa prema stropu. Idi polako, dok god ti je ugodno. Došao si do granice gdje se isteže. Osjećaš kako se tamo isteže područje kvadratnog lumbalnog mišića. Ali ne uzrokuje bol. Ostaćeš ovdje u ovom položaju 3 minute. Dišeš vrlo nježno, vrlo mirno, opušteno. Radiš vrlo sporo, duboko disanje. Svaki put kad dišeš sporije, posebno kad izdišeš, pomažeš istegnuti, produžiti i opustiti kvadratni lumbalni mišić. Zato samo ostani ovdje. Uživaj i osjeti opuštanje. I želim ti reći 2 navike koje možda imaš i koje mogu uzrokovati to nakupljanje napetosti u kvadratnom slabinskom mišiću. Prvo, ako sjediš prekriženih nogu. Na primjer, ako imaš bol na desnoj strani, tvoj desni mišić nakuplja napetost. Obrati pažnju, prebacuješ li kad sjediš desnu nogu preko lijeve. Ili, mnogi muškarci to rade, stave novčanik, ponekad jako velik novčanik, u stražnji džep. I onda je kao da sjediš na jastuku. Tvoja zdjelica će uvijek biti nagnuta. I onda što se događa? Da bi zaštitio kralježnicu, ova strana koja je više gore, viša,
taj mišić počinje se naprezati, više se stezati. Zato mi napiši u komentarima jesu li ti ove vježbe pomogle. Ako su ti pomogle, ako si naučio nešto novo, zahvali mi klikom na like dolje ispod. Tvoj like pomaže tebi, pomaže drugim ljudima i pomaže našem kanalu da raste. I kažem da je ovaj kanal naš, jer želim da pošalješ ove savjete i sve savjete s kanala svima koji imaju bolove. Podijeli u WhatsApp grupama. Pošalji nekome za koga znaš da osjeća tu bol. Ovdje gore ostavljam video u kojem govorimo o drugom mišiću koji je veliki uzrok bolova u leđima i bolova u kuku. Samo klikni i pogledaj. A ovdje dolje imaš cijelu playlistu o bolovima u kuku za gledanje u komadu. Ako je video tamo, može pomoći onima koji imaju bolove u kuku. Ovdje ću završiti. Veliki pozdrav i do sljedećeg puta.